U središtu zagrebačkog kvarta Prečko u subotu 24. svibnja u parku Emilija Koseta okupili su se mali i veliki stanovnici kako bi kroz raznolike aktivnosti proslavili ljubav prema prirodi, te ono najvažnije, zajednicu. Prvi događaj dana nam donosi Zeleni klik. Zeleni klik je ekološka udruga. Mi se bavimo primjenom permakulture zapravo u ovom današnjem modernom svijetu, uglavnom kroz edukacije sa odgojno-obrazovnim ustanovama i radimo još i sa ranjivim skupinama uz to, kao što su beskućnici ili osobe s intelektualnim teškoćama. Jel nam možete reći što se danas ovdje događa? Znači, ovo je Dan susjeda, to je jedno kvartovsko događanje. Mi smo ga zajedno sa Centrom za kulturu Trešnjevka i mjesnim odborom Prečko pokrenuli prije 7 godina, ovo je 7. godina provedbe. Znači, jedno malo kvartovsko događanje koje okuplja inicijative lokalne, susjede, zborove, Centar za kulturu Trešnjevka, zatim recimo škole se okupljaju, dječji vrtić, znači sve neki lokalni dionici da pokažu što rade i onak da se okupimo, da se povežemo. To je ideja. Zeleni klik predstavlja inkluzivnu aktivnost, doza drame. Super je što smo različiti, u kojemu su sudjelovali učenici osnovne škole Prečko, osnovne škole Horvati i Centar za odgoj i obrazovanje Tuškanac. Na kojoj ćemo se zvijezdi opet sresti? I hoće li pri novom susretu opet naša duša zadrhtati? Učenici su nam pokazali kako su naše razlike ujedno i naša snaga, te su stvorili ugodnu i pozitivnu atmosferu svojim preslatkim osmisima. Doza drame je centar kreativnih vještina, to je zapravo jedan centar koji se bavi dramskim studijem, bavi se likovnošću, bavi se plesom, bavi se glazbom, ali sve nekako objedinjuje kroz dramski studio i zapravo nam pomaže učiti sve ono što učimo u životu inače, ali kroz dramski studio i kroz igru. Jel mi možeš ti reći kako ti je bilo raditi na ovoj predstavi danas i kako si se ti osjećala? Pa bilo mi je baš lijepo, uživala sam, imala sam baš osjećaj nekih prijateljstva i zajednice. Hvala vam puno. Dečke, vam se svidjelo glumi danas? Da. Kaj vam se najviše svidjelo? Ne znam. Sve? Pa dobro, a o čemu se radila predstava? O emocijama. Djeca su nakon dobro obavljenog posla dobili zasluženi odmor gdje su se u čitaonici na otvorenom družila čitajući knjige i slikovnice. Također se je održao kutak za pripovjetke gdje su djeca slušala bajke uz Kristinu Košanski. Pa ovo je bio jedan kutak pripovjedanja i čitanja slikovnica za djecu rane dobi, ali i za školarce. To su djeca i koja pohađaju naš vrtić i koja su ili prije pohađala vrtić pa sad su u osnovnoj školi Nikola Tesla ili Prečko. Tako da bilo je zanimljivo i lijepo smo se okupili na balama sjena, listali smo slikovnice, pričali smo priče jer znamo da je pripovjedanje od najranije dobi jako važno u biti za razvoj, za jezično-govorni razvoj, za bogaćenje rječnika i mi u vrtiću zapravo svakodnevno djeci čitamo priče, listamo slikovnice i onda naravno dajemo preporuku i roditeljima da rade to isto. Koju priču ti je pričala teta Kristina? Srebrna ribica. A šta ti se najviše svidjelo u toj slikovnici? Kad je srebrna ribica podijelila svoje ljuskice. Jel ti voliš dijeliti s drugima? Da. Susjedi svih generacija okupili su se na kreativnoj radionici za izradu zastavica za društveni vrt Eko ekipe Prečko. Time su pokazali ljubav prema okolišu i moć zajednice. Ljudi i djeca kako bi dodatno poboljšala svoje dobro raspoloženje isprobala su besplatno terapijsko jahanje konja u udruge Flyer, čiji su volonteri dobre volje pomagali svima. Kako vam je danas bilo na konjima? Super! Jel volite konje? Da! Kad smo već kod životinja, naša vedra trenerica životinja Ana Odak pomagala je ljudima probuditi odnos sa njihovim psima i mačkama.
Danas je zamišljena mala kratka radionica zapravo gdje ljudi sa psima ili bez pasa mogu doći na Q&A, znači postaviti bilo kakvo pitanje vezano za svog psa, o komunikaciji, trikovima, hrani, što god žele. A kako ukratko možemo popraviti komunikaciju sa našim psom? Pa definitivno bi moja preporuka, s obzirom da se bavim treningom pasa, bila treningom. I evo nas na kraju i možemo vidjeti izložbu inkluzivnih vrtlarskih aktivnosti Udruge Zeleni klik. Vidimo veliku ljubav i veliki trud vrtlara. Na infoštandu Udruge Zeleni klik mogli smo vidjeti sve dobro otvorene programe i projekte koje provode, te pomoći u izvršavanju njihovih ciljeva. Ovo događanje pokazuje da je Prečko zajednica puna dragih ljudi koja prihvaća različitosti te zajedno gradi bolje sutra.